Hvala. And the next one is Madam Maletić. Zahvaljujem predsjedavajući. Podržala sam ovo izvješće jer je posebno važno. Poduzetništvo je pokretač cjelokupnog gospodarstva Europske unije i ključan element za povećanje konkurentnosti i otvaranje radnih mjesta. Najveći dio poduzetnika, 99,8%, u kategoriji je mikro, malih i srednjih poduzetnika i oni su glavni nositelji gospodarskog rasta, inovacija, zapošljavanja i društvene integracije, a to su sve ciljevi strategije 2020 donesene na razini Europske unije. Čitava Europska unija, a osobito pojedine države članice, posebno Republika Hrvatska, moraju raditi na pojednostavljivanju administrativnih procedura vezano uz otvaranje trgovačkih društava i poslovanja, na stabilnosti pravnog i fiskalnog sustava, otvaranju povoljnih izvora financiranja te razvijanju potpornih institucija koje će podizati poduzetništvo i pomagati poduzetnicima u boljem pozicioniranju te poboljšanju konkurentnosti. Hvala. And now I would like to give the floor to Mr. Kusheri. Grazzi, Sur President. Il-qatt hi waħda mill-isfidi l-kbar tal-Ewropa. F'Lulju tal-2013 ir-rata tal-qatt fl-Unjoni Ewropea kienet ta' 11% u għal xi